Godine 2012. Ujedinjeni narodi proglasili su 20. ožujka Međunarodnim danom sreće. Jedno od najvećih istraživanja o sreći počelo je 1938. na Harvardu. Rezultati toga dugogodišnjeg istraživanja upućuju na to da se sreća prije svega krije u odnosima s ljudima oko nas. Znanstvenici Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar pokrenuli su 2015. projekt Grow Well, hrvatsko istraživanje dobrobiti, kako bi utvrdili koliko se stanovnici Hrvatske smatraju sretnima, o kojim to sve uvjetima ovisi i kako se osjećaj sreće mijenja kroz vrijeme. Prema Eurofoundu u europskom istraživanju o kvaliteti života provedenom 2016. Hrvati se ne smatraju najsretnijima. Naime, na ljestvici od 1 do 10, u kojoj s ocjenom 1 označeno biti vrlo nesretan, a 10 vrlo sretan, Hrvati zadovoljstvo vlastitim životom ocjenjuju u prosjeku sa 6,75. To je niže od prosjeka Europske unije, koji iznosi 7,33. Na pitanje koliko ste trenutačno zadovoljni vlastitim životom s najvišom prosječnom razinom sreće, izjasnili su se stanovnici Danske, Finske i Švedske, a s najnižom stanovnici Albanije, Makedonije i Grčke. Ljudska težnja za srećom univerzalna je, pa možemo reći da je potraga za srećom temeljni ljudski cilj. Što nas čini sretnima? Kako postati i ostati sretan? Pitao se i Antoine de Saint-Exupéry i liko Maloga princa dao nam mali priručnik o životu, ljubavi, prijateljstvu i emocijama. Psiholozi ističu da sreća nikad ne dolazi sama. Ona uvelike ovisi o nama samima. Svoje osobno zadovoljstvo i sreću možemo poboljšati radeći ono što volimo i provodeći vrijeme s onima koje volimo, te tako živjeti ispunjenije, ugodnije i smislenije.